Veliki djetlić naša je najveća i najčešća vrsta djetlića. Strogo je zaštićena vrsta. Crnih leđa, bijelih ploha na krilima i crvenim podrepkom, ova stanarica dupljašica često se može vidjeti u prirodi. Mužjak se razlikuje od ženke po crvenoj mrlji na tjemenu. Repna pera su kratka i čvrsta i služe kao treća noga kod kretanja, a osobito kao potporanj pri kucanju po drvetu. Svi prsti imaju snažne i oštre pandže za hvatanje i kretanje po stablu u svim smjerovima. Hrani se kukcima koji žive pod korom drveća, a zimi lješnjacima, orasima i sjemenkama iz češera smreka i borova. Kod otvaranja oraha ili češera hranu uklješti u pukotinu stabla te ga otvara oštrim kljunom. Veliki djetlić najrasprostranjenija je vrsta djetlića, a stanište su mu sve vrste šuma, voćnjaci, vrtovi i parkovi. Kako bi oglasili svoj teritorij ili dozvali svog partnera, koriste omiljena bubnjališta pri vrhu drveta na mrtvim granama. Serijom brzih udaraca kljuna o drvo proizvode zvuk sličan bubnjanju. Zov mu je visok, kratak i prodoran čik koji najčešće ispušta u nizovima. Gnjezdi se u rano proljeće, te oba spola dube rupu za gnjezdo u stablu, za što im je potrebno oko 20 dana. Ženka nese 4 do 7 jaja, a nakon 2 tjedna ležu se mladi za koje se brinu oba roditelja. Djetlići su iznimno važna skupina ptica u mnogim ekosustavima. Osim što čiste šume od ličinaka kukaca, njihove napuštene duplje važne su za niz drugih vrsta ptica, sisavaca, osobito šišmiša i drugih životinja koje se u njima gnjezde ili borave.